Nova godina dolazi. Šta ti treba? Poruke za prijatelje. Poznanike. Poruke za sve. Glasni minuti. Tihi minuti. Smiješni minuti. Slike koje svi lajkuju, a ti ih se ne sjećaš. Kupi Telenor Prepaid i odaberi dodaj sve. 300 minuta, 300 poruka i 7 dana neograničenog interneta. Prva aktivacija je besplatna. Pozovi moj meni, zvjezdica 123 taraba.